Rapor je stanje u kojem imamo osjećaj da zapravo osoba ili osobe s kojima smo u komunikaciji, da dobivamo njihov odgovor, ne nužno da verbalno odgovaraju, nego da sudjeluju u tom procesu. Znači da je to obostrani proces ako govorimo o dvije osobe, odnosno međusobno komuniciramo. To je osjećaj da nas se čuje, da mi možemo čuti drugu stranu, dakle jedan odnos osjećaja dovoljnog povjerenja da zapravo zajedno dođemo do nekog komunikacijskog cilja ili ne samo komunikacijskog, rapor nam treba i da učinimo neke stvari, dakle da smo s ljudima dobro. Kad to nije tako, kad s ljudima nismo kliknuli ili kad imamo onaj osjećaj oj, s ovom osobom je užasno teško, nikako s njom na zelenu granu, najrađe bi izbjegla tu osobu, to je zapravo pokazatelj nedostatka rapora, nedostatka tog osjećaja uzajamnog razumijevanja. I ono što meni je jako, jako bitno napomenuti, još uvijek dosta ljudi misli da je to pitanje sreće, pa tako nam se desilo, dakle da je to stvarno stvar klika koji ne ovisi o nama. Stvaranje rapora, dakle tog uzajamnog odnosa povjerenja je apsolutno u našem utjecaju i možda najbolji način za to je da postanemo znatiželjni oko drugih ljudi. Ja ću tu sad citirati, jako je poznata i jako korisna izreka Abrahama Lincolna koji bi često kad mu se neko ne bi sviđao rekao ova osoba mi se ne sviđa, morat ću je bolje upoznati. I to je zapravo najbolji recept za stvaranje tog rapora, tog odnosa razumijevanja. Potrudite se upoznati drugu osobu. Nađite barem jednu zajedničku stvar. Kad mi imamo s ljudima, ma kako malo, to može biti isto jelo koje volimo, to može biti bili smo na istom mjestu, dakle mogu biti stvarno sitnice. Čim imamo jednu stvar koja nam je zajednička, već nam je teško biti baš tako osuđujući o drugoj osobi.